pogledajte što su poručili. Urobnu prošlost kamo nas vuku HDZ-ovci, što sadašnji, što bivši, ili put među uređene i stabilne zemlje. Jedini način da se zaustavi HDZ i njegovi partneri u daljnjem urušavanju Hrvatske jest pobjeda progresivnog kandidata na predsjedničkim izborima. Zato su demokrati odlučili stati iza Zorana Milanovića, osobe koja u ovom trenutku najviše plijeni pažnju glasača centra lijevo. Želimo pomoći Zoranu Milanoviću u njegovoj borbi za progresivnu Hrvatsku, u borbi da bude kandidat za predsjednika Republike Hrvatske. Uvjereni smo da je Zoran Milanović jedini kandidat koji može pobijediti sve kandidate HDZ-a na ovim izborima i jedini koji može zaustaviti udruženo uništavanje Hrvatske koju čine u ovom trenutku i provode Kolinda Grabar-Kitarović i Andrej Plenković. Hrvatsku trenutno vodi lažljiva vlada Andreja Plenkovića koja zatvara oči nad urušavanjem Hrvatske, nad problemima koji tište građane kao što su siromaštvo, nejednakost među građanima, kolaps mirovinskog sustava, urušavanje javnog zdravstva i eskalacija mržnje i nasilja nad manjinama. To su samo neki od problema o kojima se nesposobna Plenkovićeva vlada ne može nositi i ne nudi rješenja Hrvatskoj. Mi želimo da se o tome razgovara i želimo nuditi rješenja. Stoga ćemo ovaj tjedan uputiti u proceduru Zakon o mirovinskom osiguranju gdje ćemo jasno reći da je potrebno razdvojiti mirovine po posebnim propisima, dakle braniteljske i ostale mirovine od radničkih mirovina i da ih je potrebno financirati potpuno odvojeno jer mirovine po posebnim propisima nemaju što raditi u mirovinskom sustavu. Premijer Plenković je pokazao da za rješavanje tih problema nema ni volje ni vremena. Njegova jedina želja u ovom trenutku i sve što radi je ostati na čelu HDZ-a. Sve svoje političke aktivnosti Plenković je u ovom trenutku usmjerio samo ka jednom cilju, a to je pokušava Kolindu Grabar-Kitarović postaviti kao svoju marionetu na Pantovčak. Žalosno je gledati kako aktualna predsjednica se upušta u unutar stranačke borbe HDZ-a i nimalo ne mari za građane Republike Hrvatske. Predsjednica koja glumi autoritet lupanjem šakom po stolovima danas samo šuti i gleda kako Plenković i njegovi ministri i HDZ uništavaju Hrvatsku. Kolinda Grabar-Kitarović je pretvorila funkciju predsjednika u trivijalan, tračarski populizam bez političkog sadržaja. Predsjednica nije faktor stabilnosti u Hrvatskoj, a što bi u ovoj situaciji kada se Hrvatska urušava i moralno i ekonomski bi trebala biti. Ona je stalni izvor i generator političke nestabilnosti jer joj je jedini smisao ostati dalje na Pantovčaku i samo promocija i u tome ne bira sredstva. A sada je posve odbacila i zadnji privid političke samostalnosti i postala dio HDZ-ove unutarstranačke borbe. Predsjednik države koji jedno govori u Hrvatskoj, jedno govori izvan Hrvatske, ne može jedan dan biti antifašist, a drugi dan otkrivati spomenike kvislinzima i relativizirati zločinačku NDH. Predsjednik države ne smije šutjeti prema nasilju koji se doživljava i u Hrvatskoj. I premijer i predsjednik države trebali su to nasilje osuditi, ali ne samo verbalno, nego su trebali i otići među te ljude koji su doživjeli nasilje. Od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i premijera Plenkovića, osim načelne osude, niti jedan potez nismo vidjeli. Hrvatska zaslužuje predsjednika koji će znati obraniti interese zemlje i koji će imati stav kad je u pitanju zaštita svih građanki i građana Republike Hrvatske. Mi demokrati pozivamo sve progresivne političke stranke, sve stranke koje Hrvatsku žele gurati naprijed, da se okupimo i stanemo oko Zorana Milanovića u borbi za mandat
predsjednika države. Želimo da stanemo iza Zorana Milanovića i maknemo HDZ sa Pantovčaka. Također, zajedno možemo HDZ izbaciti iz Banskih dvora i ovo je poziv svim onim strankama koje su sada na političkoj poziciji centra lijevo da se okupimo zajedno i da zajedno bacimo HDZ sa političke vlasti i omogućimo da Hrvatska konačno prodiše. Hvala lijepo.